A sada, vlada. Poštovani slušatelji Hrvatskog radija, želim vam dobro jutro. U današnjoj emisiji sada vlada, gost nam je ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Šim Erlić. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro. I prije nego što krenemo na vaš sektor, možda da se osvrnemo na rasta BDP-a, čudesan u odnosu na ostatak Europe drugi najveći, ako se ne varam. Je drugi najveći u prethodne godine, dakle 2023. ali prvi ako se uzme zadnji kvartal, dakle snažan rast u zadnjemu kvartalu. Evo, u istinu impresivni podaci, nastavak visokih stopa rasta, iznad prosječnih stopa rasta u odnosu na Europsku uniju, što znači da je već 12 kvartala Hrvatska neprekidno raste visokim stopama rasta i to iznad prosjeka rasta, prosjeka rasta Europske unije, što znači da mi konvergiramo, odnosno približavamo se stupnju razvoja onih razvijenih zemalja od nas. To je cilj i svrha politike i vlade, ali i cilj i svrha europskih fondova koji su nam na spolaganje i koje ulažemo upravo u sve krajeve Hrvatske kako bi se približavali standardom i razvojem onima razvijenima od nas i to se upravo sada snažno događa, imamo brzi rast. Ono što je recimo interesantno jest da smo mi po nacionalnoj razvojnoj strategiji koja je donesena 21. imali ste bi stavili za cilj da ćemo do 2030. godine biti na 75% a, a, BDP-a per capita mm -hmm. europskog prosjeka, a da smo već danas sa ovim sad stopama rasta na 73%, a vjerujemo po procjenama ako se nastavi taj rast do godine, a, a, što vjerujemo na hoće, da ćemo biti na 75% već dogodne, što znači da prebacujemo taj plan koji smo a, imali, odnosno ostvarujemo ga brže nego od, od, od planiranoga, što je stvarno, stvarno impresivno i znači da mjere koje je vlada poduzimala, od svih paketa mjera koji su napravljeni zaštitili e, gospodarstvo i socijalni standard, ali i evropski fondovi kojih smo osigurali nikada više i jednom dobrom organizacijom i fokusom koju je vlada na to stavila, uspjeli smo potrošiti i fond solidarnosti u 2023. godini, milijardu eura i a, a, u nacionalnom planu oporaka odpornosti smo među prvim zemljama po isplatama sredstava, a u ovom redovnoj omotnici sredstava kohezijskih kojih nam je bilo na raspolaganju zadnjih deset godina 11,33 milijarde eura i postavilo se pitanje hoćemo li uspjeti završiti i iskoristiti sva ta sredstva. 2023. godina je bila završna godina i uspjeli smo potrošiti dakle, sva sredstva koja su stajala na raspolaganje i upravo i to je jedan od razloga zbog čega imamo snažan skok u 2023. BDP-a jer su sva sredstva koja su trebala biti potrošena na svim projektima koji se, koji su se realizirati njih je na tisuće u prošloj godini, morali su se završiti do kraja prošle godine i vjerujem isto tako je da je to imalo jedan pozitivan efekt na rast a BDP-a, tako da evo Sve u svemu, ja bih rekao na pozitivna a, a, Atmosfera za Hrvatsku ekonomiju, Hrvatsku državu I jedan trend koji želimo nastaviti i vidjeti u budućnosti Upravo to smo se pitali Zapravo koliko su tome pridonjeli Fondovi, ali evo Taj zadnji mm -hmm. kvartal zapravo Bio je kvartal u kojem su se Sve nekakve stvari Te zaključile mm -hmm. i onda se Zapravo puno toga dogodilo mm -hmm. Negdje Čini mi se da je hup izračunao oko jedanpet posto rastemo uh -huh. zahvaljujući fondovima. Uh -huh. e, tako da ako zbrojimo s onim ostatkom opet rastemo. Uh -huh. Što je čudesno. Zapravo ako pogledamo recimo jednu Njemačku koja je sada opet snizila prognozu rasta za ovu godinu e, na 0,2 posto uh -huh. mi ipak imamo nekakva druga, druge ovoga stvari i puno bolje prognoze e, od uh -huh. njih. E, ono naravno što sve zanima to je regionalni razvoj, mm -hmm. dakle ravnomjerna razvijenost Hrvatske, o tome smo jako puno govorili i koliko je to zapravo potrebno. Jedan od načina zapravo da se sazna i zaključi gdje bi možda trebalo najviše novca upumpati mm -hmm. je upravo taj jedan indeks razvijenosti. Dakle, on mm -hmm. pokazuje koje gradovi, koji dijelovi Hrvatske mm -hmm. su u zaostatku. Dakle, dakle, to je jedan od instrumenata koji mi imamo koje također koriste i druge zemlje i Europska naravno unija u praćenju svoje regionalne politike, a koji zapravo prati performanse razvoja okay. svih jedinica lokalne samouprave države. Kod nas, dakle, miamo 555 jedinica lokalne samouprave, dakle gradova i općina, i imamo indeks razvijenosti koji donosimo na trogodišnjoj razini Zadnji važeći indeks je bio 2018. pa smo imali onda onu kriznu situaciju u državi i mm -hmm. u svijetu, nakon čega je indeks, naravno, nije bilo smisla ga objavljati jer su se poremetili u potpunosti svi podaci, ali smo ga zato objavili sada za 2024. godinu. On, dakle, pokazuje pod trogodišnje podatke i meri performansu rasta razvoja po šest ključnih pokazatelja dakle kao što su dohodak po stanovniku, kao što su izvorni prihodi proračuna, kao što je kretanje stanovništva, kao što je um, obrazovanost stanovništva. Dakle, od tih pokazatelja stvara jedan kompozitni pokazatelj koji se zovemo jeli, indeks razvijenosti. I sa indeksom se pokazuje, mogu slobodno kazati, jedan generalni napredak. Vidimo da po svim ključnim pokazateljima svih 555 jedinica lokalne samouprave raste. Tako primjerice imamo rasta i od dohotka po stanovniku. Za sve jedinice lokalne samouprave su rasle po tome. Pa i iz, po izvornim prihodima, proračunskim isto kao i obrazovanje i naravno nezaposlenost je svugdje, svugdje, svugdje padala. Ono što je interesantno jest da je 17 jedinica lokalne samouprave prešlo iz manje ih imamo u potpomognutom mm -hmm. kategoriji, a prešli su dakle u razvojnu kategoriju u trogodišnjem tom razdoblju. Ono što je bitno kazati je da je indeks dinamičan. On to mjeri dakle, kroz neko vrijeme i ako su performanse u nekih par godina nekoj općini ili jedinici lokalne samuprave je bolje od drugih, onda toga svrstava na višu, višu razinu, na višu razinu indeksa. Ali evo, u svakom slučaju jedinice lokalne samuprave rastu. Ono što je nama bitno jest da mi temeljem indeksa razvijenosti dimenzioniramo i svoj naravno sustav potpora u ministarstvu regionalnog pa one jedinice koje spadaju u potpomognuta područja imaju nešto širu paletu mogućnosti ulaganja kroz potporne programe koje mi, koje mi radimo, naravno sa ciljem da se upravo dadne jedna potpora, podrška njihovom rastu i razvoju afirmaciji. Često se tu radi o područjima koje su udaljena, pogranična, u zaleđima teže dostupna i naravno onda samim time i njihov gospodarski rast nešto sporiji. Međutim, sa ciljanim mjerama koje smo razvili, a u ovom mandatu Vlade smo uistinu napravili puno po pitanju regionalnih programa, povećali smo ih za duplo no u novčanom smislu i razvili dodatnu paletu novih programa, poput programa Lika, Dalmatinska zagora, Slavonija Baranja Srijem, program Sjever, Gorski ovaj, Kotar, posebna omotna sredstava za otoke. Dakle, tako pokušavamo ta područja posebnim mjerama koje su prilagođene njima potaknuti kroz ulaganja, javna ulaganja od infrastrukture poslovnih zona, inkubatora do razne, razne druge infrastrukture koja je bitna za poticanje rasta revitalizacije tih prostora. To je ono što radimo, a indeks nam naravno kao alat služi u tome da možemo strukturirati bolje, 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 bolje ciljati potpore prema. Različitim dijelovima hrvatske lokalna samouprava dobila je neke nove zadatke zahvaljujući nekim drugim zakonima i zakonu o državnoj imovini moraju se o više stvari brinuti moraju uhum. napraviti prostorne planove moraju planirati međutim isto tako lokalne jedinice zapravo mogu povlačiti sredstva za pojedine investicije i to je nešto sjajno dakle uhum. osijek se pokazao kao jedan od boljih i u, u, povlačenju. u povlačenju je sigurno osijek je jedan od gradova koji možemo slobodno kazati je ne samo da je dobro povlačio sredstva nego je povlačio sredstva na način da je iza toga stajala jedna dobra, dobra vizija investicija koje se trebaju realizirati u osijeku i osijek je možemo slobodno kazati drugi grad u odnosu na ono što je bio prije desetak godina obzirom na jednu kvalitetu javne infrastrukture od ulaganja u tramvaja ulaganja utvrđuju gospodarske centre regionalne distributivne centre cijeli niz prometnih pravaca nove autobuse sve, studentske domove bolnicu i tako dalje dakle Uistinu impresivan niz investicija koje su tamo realizirane, zahvaljujući jednom dobrom vođenju, ja bih rekao isto tako i grada Osijeka i jednoj dobroj suradnji i sa Vladom i prepoznavanjem fondova. A ovo što ste kazali je preduvjet svega, dakle rješavanje imovinsko pravnih odnosa, prostorno plan, planiranje i reforma naravno koji je proveo potpredsjednik Vlade i Ministarstvo ministarstvo graditeljstva prostornog planiranja naravno to je ključno omogućavanje jedna decentralizacija koja je sprovedena s time tojest da se o predmetima državne i druge imovine da se taj jedan potencijal kapitala stavi u funkciju je li a na najbolji mogući način tako da se da jedinicama lokalne samouprave županijama je li dakle i na taj način provjerena je na pametna decentralizacija, a iskorišteni su kapaciteti lokala i regionala u, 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 u kako bi rekao, administriranju te imovine i stavljanju te imovine u funkciju. Tako da ako pričamo o gradu Osijeku, ali brojnim drugim gradovima koji su uspjeli to na dobar način iskoristiti, to svakako je dobar primjer. Dosta se putovali Hrvatskom u, u zadnjih mjesec dana, gotovo u svaku općinu, u mali grad kako bi zapravo ukazali na mogućnost što sve fondovi nude, što sve pružaju mm -hmm. i kako ih što bolje iskoristiti. Je. Pa mi nastojimo, stalno je ovaj, jako je važno kod europskih fondova, znači to je priča o razvoju, jako je važno pratiti aktualnosti. Mm -hmm. Jako je važno znati, jer se često mijenjaju određene stvari um, i važno je za dobru apsorpciju fondova, posebice ako pričamo o gradovima, općinama, ali i drugim javnim institucijama, pratiti najnovija zbivanja i zato mi radimo različite formate informiranja, od onih običnih online pa do toga da uistinu idemo na teren e, tako da evo u zadnje vrijeme imamo cijeli niz e, formata radionica Infodana dana koje obavljamo u različitim županijama i gradovima sa ciljem da one najnovije informacije natječaje pružamo informacije o tim natječajima i mogućnostima ulaganja jer je ispred nas jedan novi val ulaganja iz europskih fondova dakle 2 milijarde eura samo za ovu godinu natječaja za dodjelu besvratnih sestava je planirano i preko sto poziva za dodjelu bespovratnih sredstava. To znači da sada kad se sve jedinice lokalne samouprave, sve tvrtke javne i tako dalje spreme za ta sredstva sa svojim projektima i prijave, mi ćemo imati opet kroz sljedeću godinu veliki val novih investicija mm -hmm. koji su upogonjeni, da se tako izrazim, sa ovim sada što, što radimo. Naša je intencija da mi organiziramo što bolje, što kvalitetnije sustav, da ti natječaji idu što na brže vani, da se taj novac što brže zavrti u gospodarstvu, iskoristi tako je i evo, to je ono na čemu sad stvarno predano radimo. Rekli smo, fondovi su bili i jedan od okidača rasta hrvatskog gospodarstva i BDP-a. Mnogi zapravo kritičari kažu ne, to nije takav održivi rast jer ti fondovi danas, sutra ih neće biti. Međutim, hoće li zapravo sve ono što gradimo, u što investiramo, zahvaljujući fondovima, u nekakvoj budućnosti zapravo osigurati e, jedan drugačiji rast. Pa evo o tome se upravo radi. Dakle e, e, sustav evropskih fondova nisu dotacije iz europskog proračuna Hrvatskoj nenamjenske. Znači to je sustav e, to je razvojni mehanizam, razvojni instrument koji se daje državama za ulaganje. Dakle to su sredstva koja se daju za ulaganje. To nije dajem ti sredstva da ti riješim neki problem dakle, proračunski, nego su to ono, dajem, dajem ti štap da naučiš pecati, jel? Mm -hmm. Znači, mi sad ulaganjem u sva, sve moguće sektore i resore kojima se ulaže zadnjih godina, podižemo standard jedne strane kvalitete javnih infrastrukturi i svega ostaloga na potpuno viši nivo, ali i ovih produktivnih investicija. Primjerice je nešto manje od 100 poduzetničkih inkubatore i poslovne zone realizirane u zadnjih šest sedam godina iz Europskih fondova. Tu su tehnološki parkovi, akceleratori, inkubatori koji okupljaju ko startupe i poduzetnike diljem Hrvatske. Koliko je samo cestovnih pravaca e, e, pa pelješac spoj sa jugom e, hrvatskih koridora napravljeno u zadnjih nekoliko godina to sve znači infrastruktura koja ostaje tu i nakon što se europski fondovi budu smanjili kako se so mi budemo razvijali dosezali standard onih razvijenih, što je i cilj ove politike i konvergencije europskih sredstava će biti manje ali to neće znaći da mi nećemo imati na čemu rasti nego upravo sve te produktivne produktivne investicije koje su se sada dogodile i koje se događaju trebaju biti takve da je u budućnosti osiguravaju rast i razvoj i mi to vidimo. Ako se danas i jučer napravljen gospodarski centar i regionalno distributivni centar u Osijeku, primjerice sad smo ga bili spomenuli pa mi je pao na pamet, ta, je, ta infrastruktura koja ne bi bilo da nije bila europskih sredstava će nastaviti okupljati poduzetnike i stvarati dodatno, dodanu vrijednost, stvarati nove proizvode u godinama pred nama ogroman iskorak su napravili i poduzetnici sa korištenjem europskih sredstava. Jer je puno sredstava uloženo direktno u inovacije, istraživanje i razvoj. Mi smo imali preko 12.000 direktnih dakle, potpora poduzetnicima za njihove produktivne investicije. A poduzetnici koji multipliciraju efekte i kroz zapošljavanje i kroz ulaganje u nove proizvode, to opet ima snažan efekt na gospodarstvo tako da i bili su jako dobri uvijek to kažem i naglašavam u potrošnji europskih sredstava da je poduzetnički sektor u tome izvanredan i planiramo i dalje ići naravno prema poduzetnicima to sve govorim što je bilo unazad a ispred nas je tih 25 pet milijardi eura što uvijek kažemo prilika generacije da u ovom desetljeću koje je do kraja desetljeća nastajemo visoke stope rasta nastajemo konvergenciju i nastajemo stvarati bolje i kvalitetnije društvo podizati infrastrukturu na viši nivo i stvarati jedne uvjete u Hrvatskoj koji će biti slični i sve slični, onima još razvijenima, naravno uz naše specifičnosti, jer mi uvijek volimo kaže da je kod nas najljepše na svijetu. Ali... No, naravno, i najbolje sve znamo. A, ako se malo osvrnemo u prošlost, nikad novaca nije bilo toliko, dakle poklopilo nam se potres korona, sve je to donijelo dodatna sredstva od onih klasičnih omotnica koje imamo. Mm -hmm. A, međutim, evo sada ovo novo s čim raspolažem, što ste rekli, 20 5 milijardi. Tako je, sve ukupno gledajući sa svih mogućih izbora financiranja do kraja tisuće trideset odnosno 29. Uh -huh. godine, to nam je sve stavljeno na spolaganje. Pazite, naše BDP je sada povijesno visoko, on je oko 75 milijardi. Mm -hmm. Ali kad stavimo malo u kontekst, evo jedan godišnji BDP, u sedamdeset 75 milijardi u odnosu na 25 milijardi iz europskih fonda, vidimo kolika je snaga. Ok, 25 Treći. milijardi je za više godina, ali kolika je to investicijska snaga koja koja, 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 je tu pred, pred Hrvatskom. Ali sve to zato što smo iskoristili na najbolji mogući način našu poziciju unutar EU, unije, našu integraciju, što, što, to koristimo. Do prije par godina su nam govorili, ja znam jer sam se slučavao s tim mora odgovarati na ta pitanje, hoćemo li uspjeti potrošiti sredstva. Jesmo li dovoljno? Da, uvijek je to goviti. bilo pitanje. To, e, hoćemo li, znamo li i spori smo i ne ide. A sad smo sve porišali plan oporak među prvima u Europi e, riješili fond solidarnosti u potpunosti i prvu financijsku perspektivu. I sad trošimo drugu, novu svoju financijsku perspektivu i nema razloga da budemo tu pesimisti. Mi Za trebamo biti optimisti. To je razvoj, to su novi projekti. Vidimo koliko sreće i zadovoljstva su evropski projekti donijeli diljem Hrvatske. Uh -huh. Uzmimo Šibeni koji se preobrazio Zadar. Evo prije ste rekli Osijek, Pula sa svojim ulaganjima, e, Rijeka, svugdje je bilo evropskih fondova. Um, tako da, e, to su pozitivne priče sa Hrvatskoj, mislim da ih tako trebamo gledati. Ja sam u tom kontekstu optimist, to je razvoj, bavimo mm -hmm. se razvojem, a mislim da je takvih tema, ovaj, i da o takvim temama trebamo razgovarati, ali usmjeravanje razvoja u desetljeću koje je pred nama, mislim da je to um, za svakoga od nas itekako bitno, pa rekao bih se sreći puno bitnije od nekih tema ko kojima, za koje se često hvata. Da. Često puta zapravo zaista smo govorili nećemo iskoristiti, ljudi nisu sposobni javiti se na natječaje, pogotovo lokalna samouprava nisu zainteresirani. Međutim, mm. evo sad vidimo da se to ta cijela slika uh, promijenila. Uh, možda je, evo imamo 7 minuta do kraja emisije, možda da navedemo što mogu u budućnosti očekivati od natječaja, zašto je novac spreman, hoće li za poduzetništvo biti bezpovratnih sredstava, mm -hmm. to im je posebno zanimljivo, mm -hmm. uh, pa onda u kombinaciji sa možda povoljnim kreditima Hamaga ili Habeora zapravo mogu zatvoriti financijsku konstrukciju. Sve što ste rekli je zapravo sa trenutna paleta onih mogućnosti koje će se kroz samo 2024. godinu moći realizirati. Mi imamo na našim isto tako stranicama indikativnu listu poziva koji se treba objaviti unutar ove godine, tako da tu savjetujemo svih i poduzetnike, ali i sve ostale zainteresirane za fondove da prate koji će pozivi biti objavljeni. I onda kako se pozivi pripremaju, tako da se rade inforadionice i daje se više informacije oko mogućnosti ulaganja. Ali što se tiče generalno govoreći, bit će u mnogo mogućnosti od ulaganja u kulturne ustanove za javne, za javne subjekte, od, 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 od dakle unapređenje kulturne infrastrukture i kulturne ustanova do unapređenja turističke infrastrukture, do ulaganja u sustava vatrogastva i protupožarne zaštite, dakle, opremanje, nabavljanje boljih vozila, opreme, kasnije infrastrukturnih ulaganja pri kraju godine bi trebao ići taj poziv. Što se tiče poduzetništva, jedan interesantan jako natječaj i poziv je trenutno u tijeku za ulaganje u inovacije, istraživanje i razvoj za poduzetnika sa područja. Panonske, Sjeverne i Jadranske Hrvatske, dakle onih dijelova Hrvatske koji su ispod prosjeka razvoja Europske unije u kontekstu ulaganja u dakle, produktivne investicije poduzetnicima dakle, koji žele napraviti neki novi inovativni proizvod unutar svojih proizvodnih pogona. To je dosta interesantan mehanizam. 500 milijuna eura smo stavili ukupno sredstava baš samo za ulaganje u to. Polažemo puno u njega nade u smislu produbljivanje pojačavanja mm -hmm. konkurentnosti našega a, a, gospodarstva, ali i niz drugih a, a, ulaganja, poput ulaganja u škole, vrtiće. Isto kroz ovu godinu bi trebali ići natječaj a, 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 i ulaganja, kažem, u brojnu drugu infrastrukturu. Tako da praktički nema segmenta, sektora i resora u kojemu se neće dogoditi nešto iz europskih fondova. Važno je samo pratiti dinamiku kad mi i u kom vremenu raspisujemo te natječaje, koji su sad u 2024. planine, koji su u 2025. <totipraven> tako da evo puno novih prilika i ja vjerujem puno lijepih priča će biti ispričano upravo s europskim projektima upravo taj nekakav ravnomjerni razvoj lako povezivanje s glavnim gradom ne bi li možda ljudi se odlučili živjeti izvan grada gdje su i povoljni uvjeti stanovanja i jeftiniji stanovi i sve ono ostalo što je jednom mladom čovjeku itekako važno mm -hmm. pa onda upravo ta infrastruktura je itekako važna da bi se uopće odlučili tamo živjeti Dakle to sve ide u ovoj sljedećoj perspektivi Tako. Govorim recimo Petrinja, Sisak Tamo se i sad puno ulaže I nastavit će se ulagati dalje To je upravo jest cilj Prvo to su te urba, ruralno-urbane, bolja ruralno-urbana povezanost. Znači uh -huh. da se, još autocesta Sisak, kada se ona završi, to je upravo najbolje primjer tih ruralno-urbani povezanosti. Sa Zagrebom će, dakle, to biti jedna, jedna izuzetno brza konekcija, jel? A, međutim, šta je cilj naše regionalne isto tako politike? Cilj je da se u svim tim, recimo, udaljenim pograničnim prostorima, koji imaju slabije uvjete od prostora, recimo, gradova, urbanih sredina, da se u njima uz pomoć i eu sredstava i naših nacionalnih sredstava stvore određeni životni preduvjet da se tamo može dostojanstveno kvalitetno živjeti znači da se omogući barem ona osnovna mm -hmm. infrastruktura ne možemo mi pričati da ćemo u svakome selu ili u svakom ruralnom području moći izgraditi sve um, funkcije koje imamo recimo u centrima ali je bitno da je centar relativno blizu i da se da je dobro povezano, uh -huh. dakle, prometno. I drugo, da, da dakle, imate one osnovne stvari poput ambulante, dječjih vrtića ukoliko je to potrebno, ovisno o općini ili području u kom se radi, poput igrališta i drugih stvari koje su važne za osiguravanje onih uvjeta života osnovnih za, za da možemo kazati da se tamo može na jedan dobar način, dobar način živjeti. A onda za onu nadogradnju, za veće usluge, javne usluge jer se naravno mora ići u nekakve urbane sredine i malo veća, malo veća središta. Ali to je poanta. Mi se na tome predano radimo, na tisuće projekata realizirano. Kontinuirano stalno se ulaže u sve dijelove Hrvatske i kroz ove programe koje sam prije naveo. I mi smo tu napravili jedan dobar, dobar ja bih rekao odmak u zadnjih sedam 8 godina. E, a, tako da puno je, praktički nema općine jedinica lokalne samouprave se nešto nije uložilo, ulagalo u ovu infrastrukturu. Od vrtića, cesta, poslovnih zona, društvenih domova, razno, razno drugih. I još uvijek ih nedostaje vrtića. I još uvijek treba, da. da. Zato radimo veliku reformu iz MPO-a za vrtiće, tako da bit će i vrtića puno i pokrivenost djece preko 90% posto e sad dolazimo naravno do ove izborne godine kada se može sve promijeniti uh -huh. dakle građani hrvatske zapravo će odlučiti za koga će glasati i, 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 i za koga misle da će im donijeti možda bolji život ili bolje uvjete života koliko je zapravo onda ta iskoristivost iz fondova uspori stane promijeni se Zbog... Znate i sami kako se struktura mijenja jel? Mislite zbog, zbog Izborne godine Tako. A, Pa mislim Mi smo se dosta dobro organizirali Na način da e, Sustav fondova ne pati Kada dođe do samih izbora uh -huh. Tehničke vlade, kad god to bilo jer ovaj, u tom trenutku naravno biće će smanjena, smanjena mogućnost donošenja nekakvih bržih odluka i tako dalje ali baš zato što se plena na, godišnje, na godišnjim razinama svi pozivi i sve ostalo mislim da ovaj dio sustava oko europskih fondova neće biti problem. Ne, ne bi trebao patiti stvarno ovaj, Ja vjerujem da će izbori evo proći, proći brzo tako da, da kad god bili ovaj tako da tu ne bi trebalo biti problem. Natječaj dakle, će ići, pratite natječaj, javljajte se, smišljajte projekte, razmislite e, za što bi vam trebalo, možda i sugerirajte e, kakvi natječaji bi bili potrebni e, kako bi se zaokružile financijske nekakve investicije. Ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost. E, pratit ćemo i dalje ovu iskoristivost fondova, to nam je uvijek bila ono top tema koliko smo spretni i sposobni, često smo se kritizirali sami sebe. Gledali Poljake i ostale zemlje Koje su jako puno povlačili Nemojte, zaboravite Oni ti godinu dana, deset godina prije nas je. Su ušli i više su povukli Pa ćemo i mi tako Hvala vam lijepa još jedanput. Hvala i vama, lijepi pozdrav svima S nama je bio ministar regionalnog razvoja I fondova Europske unije Šime Erlić Ja sam Sandra Leskovar, do slušanja A sada, vlada